Pre samog usvajanja dnevnog reda 26. redovne sjednice općinskog vijeća Lukavac uslijedio je prijedlog Adema Mahovkića, predsjednika kluba vijećnika SDP-a, da se sa dnevnog reda skine tačka vezana za izbor nadzornog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac, što vijećnici nisu prihvatili, a s druge strane jesu na dnevni red uvrstili izmjene odluke o izvršenju budžeta općine Lukavac za 2019. godinu. Prilikom glasanja za ukupan dnevni red od 15 tačaka, 7 vijećnika je bilo uzdržano. Nakon usvajanja zapisnika sa prethodne sjednice usvojen je program rada općinskog vijeća Lukavac za 2019. godinu. Izmjene i dopune budžeta općine Lukavac su predložene jer su napravljene određene tehničke greške prilikom usvajanja budžeta na decembarskoj sjednici i ukupan budžet od preko 23 miliona maraka neće biti mijenjan, kazao je Zuhdija Hrvatović, pomoćnik načelnika općine Lukavac za budžet i financije. Vijećnik iz kluba nacionalnih manjina Ramis Frljan Janović je zatražio da se iz budžeta podrži rad udruženja građana altruista Ruke prijateljstva, odnosno Dječja kuhinja u Lukavcu. U ime kluba SDA Admir Mosorović je zatražio da se izmjene budžeta povuku sa dnevnog reda. Replicirao je vijećnik SDP-a Jakub Mahovkić da se materijal ne može povući u toku same rasprave, odnosno na samoj sjednici. Oko ove više tehničke dileme vodila se kratka rasprava i davane određene replike. Zatražena je pauza za usaglašavanje zaključaka. Izmjene i dopune budžeta općine Lukavac za 2019. godinu su vraćene na doradu sa prijedlogom da se u budžetu precizira podrška udruženju građana altruista. Prijedlog vijećnika Sulejmana Brkića da i vijećnici sa jednim svojim paušalom pomognu rad dječje kuhinje u Lukavcu nije dobio potrebnu većinu vijećnika u općinskom vijeću Lukavac. Na doradu je vraćena i odluka o izvršenju budžeta za ovu godinu. Na dnevnom redu se našla odluka o komunalnoj naknadi. Ova odluka zapravo mijenja raniju naknadu koja se zvala naknada za gradsko građevinsko zemljište. Izazvalo je to i određene reakcije vijećnika jer bi ova nova komunalna naknada bila znatno veća u odnosu ranije davanje, pogotovo za stambene jedinice na području grada Lukavca. Svi su saglasni da komunalna naknada ne smije biti novi i veći namet na budžet građana. Vijećnici su jednoglasno usvojili zaključak da se materijal vrati na doradu u resornu službu. Na doradu su vraćene i tačke dnevnog reda koje se odnose na program finansiranja komunalne djelatnosti na području općine Lukavac, kao i odluka o utvrđivanju vrijednosti boda komunalne naknade na području lukavačke općine. Na današnjoj sjednici je utvrđen javni interes u svrhu izgradnje kolektora za odvodnju oborinskih voda i kolektora otpadnih voda u Lukavcu. Vijećnici su usvojili odluku o izmjenama odluke o granicama i zonama gradskog građevinskog zemljišta i ostalog građevinskog zemljišta općine Lukavac. Usvojena je na današnjoj sjednici i odluka o zonama sanitarne zaštite i mjerama na izvorištu vode za piće u Poljicu, koji će da koristi i njime gazduje kompanija Menadžer. Imenovanje nadzornog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac, koje bi imalo privremeni karakter, je također bilo na dnevnom redu sjednice općinskog vijeća Lukavac. U ime kluba vijećnika SDP-a Adem Mahovkić je kazao da nadzorni odbor ovog komunalnog preduzeća ne može imenovati općinsko vijeće Lukavac, nego isključivo skupština javnog preduzeća Rad. Sekretar općinskog vijeća Lukavac Izeta Bajlić je pojasnila trenutnu situaciju u pogledu odluka, uredbi i određenih zakonskih propisa koji regulišu rad ovog preduzeća, te da bi imenovanje nadzornog odbora na ovoj sjednici bilo u sukobu interesa za općinsko vijeće Lukavac. I vijećnik SDP-a Jakub Mahovkić je upozorio da bi imenovanje nadzornog odbora javnog preduzeća Rad bilo nezakonito i da bi moglo dovesti do problema u radu ovog preduzeća. U svom izlaganju direktor javnog preduzeća Rad Nehrudin Osmić je naglasio da se u nekoliko navrata obraćao nadležnoj općinskoj službi da pokrene proceduru imenovanja skupštine preduzeća ili da se imenuje privremeni nadzorni odbor kako bi preduzeće moglo funkcionisati. Naglasio je da ovo preduzeće posluje u skladu sa zakonom, te da su prošli mnoge kontrole, nadzore i revizije. Uslijedile su replike i naravno negiranje navoda direktora Osmića od strane vijećnika Jakuba Mahovkića i pravobraniteljice općine Lukavac Jasminke Smajlović. Vijećnik Adem Mahovkić je zatražio da se tačka vrati na doradu jer nije zakonita što vijećnici pojedinačnim glasanjem nisu prihvatili. Vijećnici su se pojedinačno izjasnili o privremenom nadzornom odboru javnog preduzeća Rad Lukavac i sa 19 glasova za i 6 glasova protiv
te jednim suzdržanim imenovali novi privremeni nadzorni odbor javnog preduzeća Rad Lukavac. U nastavku sjednice vijestnici su danas usvojili pravilnik o dodjeli stipendija sportistima, pravilnik o kriterijima za dodjelu stipendija učenicima i studentima za školsku 2018-2019. Godinu, te odluku o dodjeli ovih stipendija. Isto tako, usvojena je informacija o zaštiti od požara na području općine Lukavac sa prijedlogom za preduzimanje preventivnih i operativnih mjera. Na kraju sjednice vijestnici su upućivali inicijative i postavljali vijećnička pitanja.